Hvaljen Isus i Marija. Danas u Evanđelju Isusa ponovno žele iskušati pitanjima ne bi li ga napokon uhvatili u riječi. Ovog puta su to farizeji, odnosno jedan od njih, zakonoznanac. Poznato nam je koliko su Židovi poznavali i obdržavali zakone. Posebno su se tu isticali farizeji, zakonoznanci. Isus ih je često nazivao licemjerima jer su samo na izvan izvršavali zakone, a srce im je bilo tvrdo. Nisu to činili iz ljubavi i osobnog odnosa s Bogom, nego da ih ljudi vide, da se pokažu pred drugima. Isus i ovog puta koristi priliku i usmjerava im pažnju na ono najvažnije. Na pitanje koja je zapovijed najvažnija u zakonu, Isus govori o ljubavi prema Bogu i čovjeku i nadodaje: to je najveća i prva zapovijed. Isus u središte svih zakona stavlja ljubav. Ljubav je vrhovni zakon. Ona zakon ispunjava, nadilazi, preobražava i daje mu smisao. Što je to uopće ljubav? U tolikim je pjesmama opjevana, o njoj često slušamo. Njoj se štošta prepisuje i nju se svakako prikazuje. Ali je li to zaista ljubav o kojoj Isus govori? Isus upućuje na dvije relacije ljubavi. Vertikalnu, ljubav prema Bogu, i horizontalnu, ljubav prema čovjeku. Ako slikovito spojimo te dvije relacije, dobit ćemo križ, koji je definicija one najizvrsnije ljubavi. Nema veće ljubavi od ove da tko život svoj položi za svoje prijatelje, kaže Isus. Ljubav je dati cijeloga sebe, svoj život Bogu i bližnjemu. Sveti Pavao u prvoj poslanici Korinčanima kaže da je ljubav velikodušna, dobrostiva, nije zavidna, ne hvali se i ne nadima se. Nije nepristojna i ne traži svoje. Nije razdražljiva i ne pamti zlo. Ne raduje se nepravdi, a raduje se istini. Ljubav sve pokriva, sve vjeruje, sve mu se nada i sve podnosi. Ljubav nikad ne prestaje. Dragi prijatelji, zapitajmo se kakva je moja ljubav prema Bogu i bližnjima. Mogu li u Pavlov hvalospjev umjesto riječi ljubav staviti svoje ime? Dok nas svijet uči da mislimo na sebe, da sebi ugađamo, da sebe stavimo ispred svih, Isus nas poziva da sebe dajemo u ljubavi, da druge ljubimo kao sebe, da im činimo ono što bi htjeli da drugi čine nama. Jedino što ćemo ponijeti sa sobom u vječnost, bit će djela učinjena iz ljubavi. Zato, kako kaže sveti Pavao, što god činili, činimo u ljubavi.